I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. Danas ću vam pokazati kako cenzurirati ružnu riječ u Camtasia 8. Znači treba van neka ružna riječ, ja ću raditi samo u audio formatu. A video vam je, u stvari obavestit ću vam kada to se obavimo. Onda treba vam ovaj bip kojeg ću ja staviti download u opisu videa. Znači privučemo tu riječ, odnosno traku sa tom ružnom riječi ovdje i poslušajte kako to zvuči. Puši kurac. Da, ovaj prvi brijeg je puši, a ovaj drugi, vidi ovo, ovaj drugi uglavnom je kurac. I moramo brisati to gdje je kurac i sad lagano zvučim kao krkan, ali nema veze. Ovu crvenu liniju povučete do kraja kurac i izbrišete. Vraćamo ovo na staro mjesto. Dobro. Onda ubacujemo ovaj bip, privučemo ga u drugu audio traku. Ako ne znate kako dodati traku, imate ovdje plus i samo stisnete. Onda ovaj bip idemo dok se ne pojavi ova žuta linija. To znači da je u ravnini sa završetkom puši. I smanjujemo ga do drugog dijela gdje nema ništa. Ako se bude čulo to možete isto cenzurirat, ali čim je ovaj prvi dio puši, onda svi će znati o čemu se radi, ali eto. I evo poslušajte kraj, odnosno ono što smo napravili. Puši. Ok, znači još ako imate video traku, onda ćete ići desni klik i odvojiti audio i video. Onda ćete video traku ovim kao zaključati je, da se na njoj ne može ništa raditi. I onda ćete opet audio traku na isti način kao što smo i ovdje. I eto ga, to je to.